Važan motiv za snimanje ovog filma poražavajuća je činjenica kako je od završetka Domovinskog rata do danas više od 3000 branitelja izvršilo samoubojstvo, da je životni vijek branitelja ispod 51 godine i mnogi od njih trpe razne teške bolesti i ovisnosti. Želimo reći svima onima koji dođu do ruba da rješenje postoji, kažu autori i sudionici ovog filma koji donosi intimni portret sudionika rata. Mi samo želimo reći da ako dođu do ruba i ako probaju sve, ako ima nekog drugog lijeka za njih, za njihovu situaciju, a da ne učine samoubojstvo, neka to rade. Ali ako im ništa ne može pomoći, neka onda naprave ono što u stvari mnogi i rade, a to je vape Bogu. Svi mi u kriznim situacijama vičemo Bože pomozi, pa čak i na utakmicama ljudi viču Bože pomozi. Pa taj Bog je stvaran i on može pomoći. Redatelj filma je Goran Maršalek, scenaristica je naša bivša novinarka Danijela Maršalek, a film je sniman čak 3 godine. Prikazan je 30. travnja u Novskoj na prvoj reviji dokumentarnih filmova o Domovinskom ratu koje je sufinanciralo Ministarstvo hrvatskih branitelja. Još jedan hrvatski branitelj podijelio je svoje iskustvo sudjelovanja na ovom projektu. Bilo je to jedno evociranje iz jedne perspektive povjerenja u Boga u stvari. Bilo je naravno i jako emotivno jer sjetio sam se svih tih događaja koji su bili u ratu, ali uzbudljivo u smislu Bog je na kraju pobjednik, Bog je ljubav, ljubav je najjača energija u konačnici iza koje stoji sam Bog i evo nekako njegovom milošću, njegovim nadahnućem tu smo danas i idemo dalje. Film Bura duše prikazan je i na slavonskoj televiziji na uskrsni ponedjeljak, a uskoro će se ponovno naći u našem programu. Što recimo najteže naučiti? Što ti je trebalo najduže da naučiš, a recimo važno za diverzanta? Pa najteže mi je bilo naučiti kako izgubiti prijatelja, to mi je najteže.